Dobar vam večer, dragi gledateljice i dragi gledatelji. Dobrodošli u još jedan Meritum kojeg gledate na mreži TV, TV Dalmaciji i Diadora televiziji. Moja večerašnja gošća je članica stranke Centar, saborska zastupnica, gospođa Marijana Puljak. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobar večer vama, vašim gledateljicama i gledateljima. Krenut ćemo ovako od nekakvih aktualnosti, imamo ih puno, to je nekad dobro, nekad loše. Vi ste bili jučer na sjednicama dva saborska odbora, bili ste dosta onako aktivni. Imali smo možda, po mom nekakvom slobodnom subjektivnom dojmu, onako dosta zanimljiviji je bio saborski odbor za obrazovanje, kulturu, znanost. Bila je tema ova, amo reći, afera koja se događa oko isplate 19,1 milijuna kuna za Geodetski fakultet za snimanje zgrada nakon potresa. Koji su neki zaključci? Kako je bilo na odboru? Evo, recite nam iz prve ruke. Pa evo, bilo je, ja bih rekla, zanimljivo i turbulentno. Dakle, ja sam zapravo inicirala da se na saborski odbor stavi tema, ta tema kao točka dnevnog reda. Obzirom upravo zato što u javnosti se još od studenog prošle godine ta je zapravo afera u javnosti prisutna, mediji su zapravo otkrili da je ministrica, dakle, direktnom pogodbom bez natječaja angažirala Geodetski fakultet da snima zgrade nakon potresa i utvrđeno je čak ili u tom istraživanju, ne zna se ni točan broj zgrada, na koliko je snimanje izvršeno, varira i cijena po metru kvadratnom, govori se čak da je u nekim poslovima to bilo naplaćeno, preplaćeno, čak i do 8 puta više nego što su to cijene na tržištu, a u to se sve upetljao i europski ili tim tužitelja, europski ured europskog tužitelja, koji je isto tako u studenom 29 osoba sa Geodetskog fakulteta zapravo uhitio. Evo, nedavno je dekan Geodetskog fakulteta izašao iz pritvora pod sumnjom da su radili malverzacije sa evropskim novcem i negdje govori se negdje o 600.000 eura koji su nestali u, ne znam, vikendicama, putnim nalozima, isplatama, ručkovima, isplatama na bankomatu, u kešu i tako dalje. I što nas sve to ministrica Obuljen Koržinek kaže? Da, pa ono što sam tražila, dakle, da ona dođe i podnese jedan detaljan izvještaj o svemu tome. Prva stvar koja je zapravo bila zaista neprimjerena i pokazuje nepoštivanje i same ministrice prema najvišem predstavničkom tijelu, odnosno i nadležnom saborskom odboru, to je da smo izvještaj dobili doslovno, pa ja mislim, manje od 2 sata prije same sjednice. Sjednica je bila u 11, mi smo negdje oko 9 iza 9 sati ili mailom dobili izvještaj, čak i nepotpun izvještaj. U dokumentima koje smo dobili stoji na jednom mjestu, u prilogu se nalazi tablica sa detaljnim popisom svih zgrada, sa plaćanjem, sa cijenom po metru kvadratnom, ko je naručio snimanje, kad je objavljen, tako tablica? Dalje. Vidjeli ste? Ne, tablice nije bilo, ne. Nije bilo tablice. To je najluđe, dakle, tablice nije bilo u prilogu i cijela sjednica je zapravo počela s time gdje je ta tablica, nismo dobili odgovor na to, jel? Ja sam na kraju predložila da to bude i dio zaključka te sjednice, dakle, da nam ministarstvo dostavi konačno tu tablicu o kojoj pričaju, a nismo je vidjeli, i da nam dostave, ne samo to, nego da nam dostave sva izvješća koja je Geodetski fakultet davao mjesečno, isporučio ministarstvu i na osnovu čega su oni vršili isplate od tih 19,1 milijuna. Jer od 11. mjeseca do danas zapravo u svim obraćanjima ministarstva javnosti svaki put je bila neka druga cifra. Tako su i u ovom, govorilo se o 190 zgrada i nekih 300.000 kvadrata, pa u nekom drugom izvještaju 220 zgrada, 900.000 kvadrata, dakle, velike razlike, da bi danas dobili u izvještaju tom samo sumaran taj iznos, dakle, ne tu detaljnu tablicu, ali u sumaranom iznosu se govori o 250 zgrada. Pa sam pitala ministricu, daj se odlučite, molim vas, o kojem broju se radi. A? Dakle, ovo sve pobuđuje sumnju. Dakle, mi nismo oporba, dakle, evo ja osobno kad sam počela raspravljati, rekla sam, dakle, ne dovodimo u pitanje da je to zaista bilo krizna situacija. Dogodio se potres, trebalo je spašavati ljude, trebalo je spašavati imovinu.
ne dovodimo čak u pitanje da je to i neka direktna nagodba, ko će provoditi javni natječaj u trenutku kad, ne znam, pada sve po glavama. Odabrali su geodetski fakultet i tako dalje, vjerovali su da imaju ekspertizu za to, međutim čak se kasnije i to pokazalo upitnim jer je geodetski fakultet angažirao vanjsku tvrtku koju izgleda prikriveni vlasnik, izgleda dekan. Dakle, cijeli niz problema i sumnji oko tog cijelog posla da je preplaćeno, da neki radovi nisu čak ni provedeni, recimo nedavno se isto tako u javnosti ili Telegram je sve ovo otkrio i počeo sa otkrivanjem zapravo ovih detalja. Nedavno vam je bilo u javnosti isto tako da je HAZU za zgradu Arhitektonskog fakulteta su isto oni naručili snimanje, iako je ministarstvo platilo Geodetskom fakultetu da izvrši to snimanje, ali snimke nikad nisu dobili. Isto tako za HŽ infrastrukturu. Dakle, neki su se radovi očito i duplo plaćali, odnosno s javnim novcem s dva izvora. Dakle, cijeli niz problema. Na kraju, naši zaključci da nam se dostavi ta tablica i da nam se dostave sva izvješća nisu prihvaćeni. Prihvaćen je zaključak većine koji su rekli, evo, prihvaćamo izvještaj ministrice. A izvještaj sam po sebi nije bio cjelovit, jer ta tablica je nedostajala. Dakle, nevjerojatna jedna sjednica, trajala je jedno 3 sata. Povuci, potegni sa ministricom, ona je jako ovako zvuči, koje nepozna, zvuči uvjerljivo, elokventno i tako dalje, ono može vas na neki način skrenuti sa puta, ali činjenica je da je taj posao i dan danas obavijen, evo, velom tajne, iako ministrica govori sve ima na našim web stranicama, ali evo, te famozne tablice nema. Da. Htio sam i o odboru za financije govoriti gdje upravno vijeće HANFA nije prošlo, odnosno nije prihvaćen prijedlog jer nije bilo većine, ali nekako mi je to sad malo manje bitno naspram ovoga što želim nastaviti, jer to je gospođo Puljak, vidimo često da se u Hrvatskoj nažalost, pa ili na sreću, možda je dobro i što se otkrivaju afere, međutim, ne znam, je li mislite da dosta često prolaze i nekažnjeno? Bilo pojedinci, bilo da afere dobiju nekakav svoj epilog. Što mislite? Pa često čujemo ovako o aferama, ne znam, 30 ministara koji su promijenili, koje je Plenković i predsjednik vlade promijenio, budu i neka spektakularna uhićenja i tako dalje. Međutim, kasnije se nekako i ti slučaje možda i zaborave. Kad dođu do pravosuđa i do optužnica, to već prođe ili nekoliko godina, ljudi ono i zaborave šta je ono bilo u osnovi, kojoj aferi se uopće do tada radi. Recimo u ovoj konkretnoj aferi sa Geodetskim fakultetom predsjednik vlade se jako trudio svima nama i ministrica objasniti da to nije evropski novac, jer sačuvaj Bože da se njegov imidž prema Evropi uništi, da eto neko iz njegove vlade nešto radi sa evropskim novcem, nepodobno, jel? Međutim, čim se u cijelu aferu zapravo istražuje evropski tužitelj, ured evropskog tužitelja, zašto bi istraživali ako nisu evropski novac? Ali samo dakle, zašto mi u Hrvatskoj dosta često okrećemo teza? Što to znači ako je novac državni ili gradski ili općinski ili mjesni? Da se može krasti. Da se može raditi što god vas je volja. Mislim. Točno, u pravu ste. Ono kao da je u redu, evo, evropski novac ne smijemo dirati, ali u redu je da naš nacionalni ili novac državni, gradski diramo. To je sve zapravo novac poreznih obveza i evropski novac je novac poreznih obveznika. Sve je to naš javan novac i prema njemu se treba odnositi odgovorno i transparentno, ali prije svega. Dakle, sve te tablice koje su, ne znam, ovijene velom tajni, trebaju biti javno dostupne svim građanima. Da. Imali smo situaciju prije nekoliko mjeseci da nije bilo kandidata za mjesta za ravnatelja USKOK-a. Pa evo, možete mi to prokomentirati. Što zapravo to vama govori? Da se nitko u državi, imamo ozbiljnih, imamo visokoobrazovanih, imamo stručnih, pametnih i hrabrih ljudi, ali nitko se ne želi time baviti. Pa to je, ja bih rekla, sad možda možemo se nastaviti na ovu priču sa glavnim državnim odvjetnikom, ali zapravo nemate ljudi od, ne nemate, nego ljudi od integriteta, od
nekakve struke, nekakvog svog životopisa, renomea, hrabri ljudi se ne žele uhvatiti u koštac time, jer čini mi se da su izgubili povjerenje, ne žele zapravo biti lutke na koncu izvršne vlasti i HDZ-a. I jednostavno, evo kažem, evo rekli ste sami kod USKOK-a, evo sad i glavnog državnog odvjetnika, nemamo ljudi koji imaju nekakav ugled u javnosti ili kojima bi i javnost povjerovala da ako toga čovjeka izaberu, ako on bude, imat ćemo nepristranu instituciju. Jel? Ljudi su jednostavno izgubili povjerenje u institucije ove države, a onda se to odražava i zapravo i cijeli sustav možda na kraju i uništen negativnom selekcijom, da onda oni koji imaju integriteta zapravo ga ne žele uprljati izlazeći u prve reda. Da. Meni je bilo zanimljivo primijetiti te dvije stvari. Za ravnatelja USKOK-a 0 prijava, za glavnog državnog odvjetnika imamo 4 prijave. Vi možda imate pravo ocjenjivati sposobnost kandidata, ipak ste izabrani od strane naroda, za razliku od mene, ali ono što nekako kao građanin mene smeta u svemu tome, bez ikakve predrasude prema bilo kojem kandidatu, je možda sustav na koji se oni biraju. Naprimjer, ja danas palim medije, televizije i kažu išli smo na sastanak u vladu. Išli smo se predstaviti premijeru. Mislim, bez obzira sad ko je premijer, apsolutno je nebitno. Jer je to gospodin Plenković, jučer Milanović, prekjučer bio Orešković. Dakle, da ti kao glavni državni odvjetnik koji trebaš istraživati kriminal, možda i kod tih osoba ideš po blagoslov kod tih osoba da te oni amenuju da bi ti to nešto bio. Zar to nije malo čudno, evo možete slobodno reći? Nakavno, ja sam nije, još možda malo grublji nego da, vi. I zar to nije onda pokazatelj, je li, da zapravo kakvu... Da će ti odgovara sustav. I kakvu državu zapravo i želi stvoriti HDZ. Evo, mi smo, nedavno smo komentirali upravo taj izbor državnog odvjetnika, ali općenito evo sad i ovaj kazneni zakon i tako dalje. Jednostavno HDZ stvara neku stranačku državu, je li, dakle na svim razinama. Neki dan isto tako u medijima izašlo od 74 državne institucije, 39 njih na čelu njihovom su članovi HDZ-a, a u ostalih 35 su ono ili većinom ili otvoreni simpatizeri ili podržavatelji ili HDZ-a. Dakle, zaista HDZ nas želi pretvoriti u isključivo stranačku ili partijsku državu jedne partije, pa i sve institucije koje bi trebale biti neovisne, ali zapravo dovesti pod svoju kontrolu. Ono, sjećate se i kad je ono bilo razgovora ili sa dosadašnjom ili državnom odvjetnicom, bila je pozivana na nekakve, ne znam, obavijesne razgovore jer nije se ponašala kako je predsjednik vlade očekivao. Tako da, jednostavno, trebamo se boriti protiv toga, trebamo, stalno zato kažem, ušli smo u izbornu godinu, super izbornu godinu, zato upravo i pozivam građane da se odupru takvom sustavu, a prvi način otpora je izaći na izbore i birati nekog drugog. Da, pričat ćemo svakako o izborima, imamo dovoljno vremena, spomenuli ste kazneni zakon, sutra u Hrvatskom saboru se glasa o izmjenama kaznenog zakona, vladajući s jedne strane daju sebi za pravo i hvale se da uvode kazneno djelo femicida, sve sa zaštitom, sa ciljem zaštite žena i kažnjavanjem onih koji ženama nanose zlo. S druge strane, oporba govori da se tu zapravo radi o provlačenju Lex AP. Koji je vaš stav o svemu tome? Pa ovo je, ja bih rekla, jedan vrlo lukavi manevar vladajućih koji, evo, žele izazvati stavljajući pod jednu kapu u jedne izmjene kaznenog zakona, stavljajući nešto što apsolutno svi podržavamo, a to je uvođenje novog kaznenog djela, odnosno femicida ili teškog ubojstva žene. Nešto za što su cijeli niz udruga, civilnog društva, stručne javnosti radili na tome, ne znam, i više od 10 godina, ili da se to uvede u kazneni zakon, dakle to podržavamo, ali pod istu kapu uvode nešto što apsolutno ne podržavamo, a to je novo kazneno djelo za curenje informacija iz istraga. Nešto što, evo, rekli smo i radimo na tome, ja se nadam da ćemo ovaj tjedan i završiti tu prijavu, ćemo prijaviti sigurno europskim institucijama. Dakle, HDZ je stvorio državu straha u kojoj se ljudi boje, na ovaj način će se bojati još i više.
Dakle, bojaće se prokazati korupciju. Recimo, jedan plastičan primjer kojega evo i kolegica Knežević u Dubrovniku neki dan izrekla šta vam znači uvođenje ovog novog kaznenog djela za curenje informacija. Može vam se dogoditi evo da mene i vas, neko vas napadne i vi to igrom slučaja ili neko od vaših snimi to mobitelom. Neko vas prebije, istuče. Vi to uredno prijavite policiji, ali vidite da oni ne reagiraju. 2-3 mjeseca ništa se ne događa. Počnete sumnjati da oni to zataškuju. Koja je vaša reakcija? Imam snimku, naravno da ćete to, ne znam, objaviti medijima. Međutim, po ovom novom zakonu to nećete smjeti napraviti. To je kazneno djelo zbog kojeg ćete završiti 3 godine u zatvor. Dakle, evo kako nastupaju. Dakle, takve stvari ćemo zaista evo prijaviti relevantnim evropskim institucijama i vidjeti što one misle o tome. Da, ja evo mogu reći kao sa strane ne građanina, nego nekoga ko je godinama dio medija i u medijima na razno raznim pozicijama od najnižih do najviših, da ono što ja mislim da je najveći problem jednog takvog zakona jest što možda politika i saborski zastupnici uopće i vladajući ne idu i ne razmišljaju o jednom aspektu koji nije ispred kamera nego izvan kamera, a to je da dosta često sam i ja kao novinar u tom trenutku bio u pozitivnom smislu u dosluhu sa istražiteljima i policijom i državnim odvjetništvom i slično, kojima je upravo trebao kanal za plasiranje neke informacije za koju ja moram priznati da u tom trenutku nisam znao možda čemu vodi. Ali se kasnije pokazalo da je upravo ta objava informacija utjecala na počinitelja kaznenog djela koji se ili nakon toga predo. Ili je pobjegao jer sam ja objavio da se on krije u nekoj kući. Pa je policija to motrila. Ali sad više imamo reći takve neke suradnje koja je uistinu bila plodonosna na kraju krajeva za otkrivanje počinitelja, nažalost neće smjeti biti, jer ovi na mene neće smjeti nazvat, jer će im se suditi radi toga, i mene i njima. Točno. Vama čak kao novinaru, ne, zato što u tom članku zakona su izrijekom stavili kao novinari su izuzeti od toga, međutim nisu vaši izvori izuzeti. Dakle, vi ćete morat kazati koji je vaš izvor podataka i taj izvor je potencijalno, ono, će završiti u zatvor, jel? Dakle, to je jedna zaista represija. Dakle, već sadašnji zakon, kazneni zakon hrvatski, vodi računa i o tajnosti istrage, one istrage koje su proglašene tajnima, naravno da ne smite podatke nikakve otkrivati i tako dalje. I to je dovoljan, zapravo, dovoljno je bilo i dovoljna razina sigurnosti. Ovo što sada, zašto se i zove Lex AP, je se dosjetio se, AP stvorilo se ova ideja za ovaj članak zakona i novo kazneno djelo se stvorilo u glavi Andreja Plenkovića nakon što su procurile SMS poruke između Josipe Rimac i Gabrijele Žalac u onoj famoznoj aferi. Gabrijele Žalac, kad su se one dvije dopisivale i inkriminirale predsjednika vlade, jer su ga spominjale sa, i zato se zove Lex AP, ili sa njegove inicijale su spominjale. Jel? Dakle, nakon toga, zapravo je, prije toga, ako se sjećate, predsjednik je vlade čak govorio, kad su ga i pitali o curenju informacije iz nekih drugih istraga, rekao je, živimo u demokraciji, nema se tu šta napraviti. Međutim, kad se dotaklo njega nešto, odmah se sjetio novog kaznenog djela. Da. Kako ćete vi sutra glasati u Hrvatskom saboru po pitanju izmjena kaznenog zakona? Jer u jednu ruku, ako podržite osnivanje ili uvođenje kaznenog djela femicida, ispašće da glasate za ove izmjene koje se odnose na takozvani Lex AP, a s druge strane, ako podržite ovo, bit će da se protiv femicida. Pa, dosta nezgodna situacija, oni su vas stavili. Da. Mislim, prvo da razjasnimo javnosti, nema sumnje da će se ovaj zakon donijeti. Da, većina je, većinu, imaju jasno. Većinu, imaju 77-8 koliko će ruku već glasati za to, nema sumnje da će se donijeti u saboru. Ono kako ću evo i ja i kolegice iz kluba glasati, vjerojatno se nećemo uopće uključivati, jer kao što ste rekli, ako budemo za, onda smo za progon novinara, izvora i tako dalje. A ako smo protiv, onda smo protiv femicida i to je neka situacija u kojoj se, ili nema pobjednika, nema dobrog rješenja. Kao što sam i govorila, tijekom rasprave apsolutno smo za femicid i bilo je i vrijeme da se to stavi konačno u kazneni zakon. Ovo su namjerno izabrali trenutak kad će to stavljati u kazneni zakon da bi nas doveli u ovakvu nemoguću situaciju. Dakle, nećete glasati? Mislim da nećemo se uključivati uopće u glasanje. Dobro.
Štrajk sudaca, bijeli, počeo 22. siječnja. Ovo je zapravo drugi u godini dana. Imali smo prošle godine u svibnju također takozvani bijeli štrajk gdje se rješavaju samo hitni postupci. Mislite li da su zahtjevi sudaca opravdani i da ovaj štrajk dolazi u pravo vrijeme i evo da ste vi u izvršnoj vlasti, kako bi se možda postavili prema ovim zahtjevima? Pa, prvo prije svega kažem, dakle, ovaj štrajk sudaca u materijalnim uvjetima ili sudaca, da općenito kažem da u Hrvatskoj su plaće zapravo svima male. To je rezultat 30 godina, nešto manje ili par godina manje vladavine HDZ-a ovom državom, gdje smo među dvije najsiromašnije zemlje u Europskoj uniji, da HDZ-a nije bilo ovoliko i korupcije i kriminala sve ove godine, svi bi mi imali veću plaću koja bi bila i u skladu vjerojatno i sa inflacijom ovih posljednjih godina. Tako da u tom smislu nekako poboljšanje materijalnih uvjeta sudaca apsolutno podržavamo. Taj sustav je doveden do te razine da jednostavno čak i suci odlaze u privatne vode, više ne žele raditi u javnom sustavu. Može se to povezati sada i sa liječnicima i sa učiteljima i nastavnicima. Dakle, nikome nije zapravo dobro u javnom sustavu. Puno više može zaraditi sa svojim znanjima i svojom kvalitetom van toga sustava. Pitanje je dalje, dakle, osim materijalnih prava, ja bih voljela vidjeti tu i nekakve inicijative na popravak toga sustava, jel, da tako kažemo. Znamo u kakvom je stanju pravosuđe, kako i naši ljudi nemaju povjerenja u samo pravosuđe, kako zapravo ne možete u takvom sustavu ni odijeliti ko dobro radi svoj posao, ko ne radi uopće. Odnosno, možete odijeliti, ali ne možete, nemate alata da nekoga kaznite, nekoga nagradite, a nekoga kaznite. Dakle, da one koji zaista dobro rade, da na neki način imaju neke, ne znam, bonuse, nekakav dobitak, oni koji ne rade, da ih zapravo možete i sankcionirati, jel, ne kažem, odmah otkaz ili tako nešto, ali da imate neki način na koji sankcionirati njihov nerad. Jel, taj sustav isto trebamo naći načina i alata za popraviti sve to skupa, a kažem, a misliti onda i o materijalnim uvjetima svih u sustavu. Da, liječnici također nisu zadovoljni koeficijentima, pa čak ni profesori, nastavno osoblje. Oni isto najavljuju nekakve moguće akcije u nekakvom bliskom periodu. Meni se čini da nekako svi žele ugrabiti taj vlak, sad su izbori pa ćemo dobiti, sad je pravo vrijeme. Ne znam koji je vaš dojam, ne znam je li to ispravno od strane njih, ali opet s druge strane ljudi godinama čekaju i trpe. Vjerujem da vi isto mislite da i njihove plaće su jako niske. Pa, da, zapravo, ali vi ste u pravu, jer ovo je super izborna godina i svak na neki način iskorištava tu situaciju na najbolji mogući način, ili da sebi osigura nekakve bolje uvjete i posla i života. Tako da ti njihovi zahtjevi su, jeli, legitimni i oni isto uvijek računaju s time kad je najbolje vrijeme, kad misle da će dobiti rezultat. Ali, kažem, generalno opet govorim, kao što sam rekla i ranije, svim zaposlenicima u cijeloj Hrvatskoj su zapravo plaće male, da nije bilo pljačke, korupcije, kriminala koja je osiromašila ovu državu, na kraju uništila, evo, sve institucije i dovela gospodarstvo ili do toga da zapravo svi skupa ili nemamo visoke plaće, ne možemo se, ne znam, pohvaliti nekim plaćama i u javnom sektoru, ili kažem u ovom privatnom, isto tako i privatnici i opterećeni porezima, parafiskalnim davanjima, a ne vide povratno, jeli, nekakvu suradnju sa strane države. Dakle, svi smo u jednoj lošoj situaciji i zaista se nadam da će ova super izborna godina se iskoristiti za to da se stanje promijeni i krenemo, ili onaj nekakav clean start nakon toga. Da. Kako nam dolaze izbori, tako se počne pričati o uvođenju obveznog vojnog roka ili vojne obveze, da. Pa evo, došli ponovno izbori, opet se priča o puškama. Da. Što vi kažete na to, bili vi uveli obvezni vojni rok ili vojnu obvezu?
Pa to je, kažem, nisam toliko stručna da mogu dati automatski odgovor na to pitanje, treba li ga uvesti, ne treba li ga, ali opet mogu komentirati prije nego, ja bih rekla, progovorimo o uvođenju vojnog roka, pogledajmo kako djeluje sada ta dobrovoljna vojska koju imamo, kako su naši isto vojnici, u kakvim su materijalnim uvjetima, kako su oni plaćeni, jesu li oni zadovoljni. Mi smo država iz koje je u posljednjih 10 godina iselilo 10% stanovništva. Ti mladi su otišli, nisu više otišli kao onih godina, znate, nakon Drugog svjetskog rata, čak evo i moj otac je radio isto u Njemačkoj 13 godina, ali se vratio natrag. Obitelj je bila ovdje, a danas odlaze cijele obitelji, mladi, mlade obitelji sa malom djecom odlaze da se ne vrate. I sad u takvoj situaciji pričati o obaveznom vojnom roku je upravo način da ne pričate o tome da su loši uvjeti života, da mladi odlaze, da se ne vrate i da ne vide svoju budućnost ovdje u Hrvatskoj. Vide za sebe dobru budućnost, ali ne u Hrvatskoj. Dakle, vojni rok je samo jedna od tema, kao sami ste rekli, koja se pojavi pred izbora. Ajmo se sad malo opet svađati na nekakvoj ideološkoj razini, a ostavimo ove stvarne probleme koje muče naše građane, ostavimo ih po strani. Da. Dolaze nam izbori, je li se po saborskim hodnicima i klupama šuška kada bi mogli biti? Nažalost, ne znamo još što još. Pa šuška se svaki tjedan na neki drugi datum. Pa to je, pa mislim, evo, polovica travnja, pa je onda bliže, ne znam, tamo kolovozu, rujnu. Zapravo svi kalkuliraju s time što više paše predsjedniku vlade za njegovu europsku karijeru. Dakle, mislite da je to povezano pa s tim? Pa mislim da. Pa mislim da je on jako fokusiran na tu svoju evropsku karijeru. Neki dan je kod kolege Stankovića bio ministar Branko Bačić, on je kaže da je on siguran da će gospodin Plenković za godinu dana i dalje biti u ulozi premijera. Pa evo, neka on bude siguran. Ja sam sigurna da će imati vrlo velike izazove ili da ostvari to, ali sam sigurna da zaista računa ima ambicije u Europi i onda će prema tome zapravo jedino sigurno od ova tri izbora ove godine je 9. lipnja su evropski izbori, da. A sad kalkulacije neke koje će zapravo ići ka tome je li bolje prije evropskih izbora ili iza evropskih izbora, prvenstveno za karijeru Andreja Plenkovića. Mislite da je sve podređeno to? Pa mislim da. Da. U Saboru, u kakvom ste odnosu sa vašim kolegicama i kolegama unutar kluba, izvan kluba, s kime onako imate najbolju suradnju, s kim nemate i ne želite imati? Pa mi smo vrlo, kao stranka Centar, davno rekli za nas budućnost Hrvatske vidimo ili HDZ ili Hrvatska. Dakle, zašto jasno toliko smo to potencirate? Zato što zaista mislimo da svi problemi Hrvatske koje, evo, možemo razgovarati o tome koji su danas problemi Hrvatske izviru iz modela upravljanja koje je HDZ razvio ovih 30 godina. Dakle, ne mrzimo mi sve članove, ne znam, HDZ-a osobno, na osobnoj razini kao ljude i tako dalje, već ne slažemo se i mislim, duboko smo uvjereni da je model upravljanja koji su razvili loš. To da je ovo stranačka država gdje, evo, pokazujemo, kažem, evo, na primjeru, možemo se sad preseliti malo u Split, na primjeru Splita. Javni natječaj, javni pozivi i za one pozicije koje po zakonu gradonačelnik može čak i sam donijeti, ali bez konzulta može svojim zaključkom ili odlukom postavljati, ne znam, upravna vijeća, nadzorne odbore. Za sve to smo radili, dakle, stranka Centar u gradu Splitu radila javne natječaje, javne pozive. I pri tome nije bilo pitanje jesi li član i koje si stranke član. Je li s druge strane bilo možda diskriminacije kad bi se neko javio, a bio je član HDZ-a? Ne, evo imate konkretnih primjera u jednoj gradskoj tvrtki. Do isteka mandata je na čelu bio direktor član HDZ-a. Nakon izbora
bio je najbolji na od prijavljenih kandidata, ponovno je on izabran. Dakle, među i onim, ali kažem to, članstvo u stranci ne smije biti prednost, ali ne smije biti ni mana. Da, ne možete nekoga isključiti zato jer je član neke stranke i tako dalje. Možda, ne znam, ako su visoko pozicionirani u toj stranci, pa je onda to sad upitno, ali ako si regularan član stranke, to ti nije pitanje na intervju za posao. Da, i to je zapravo, kažem, neko, pitaju se li ljudi šta ste najviše postigli u Splitu, šta ste sagradili, ne znam, beton ili dizalice, ali mislim da je najveći dobitak i ono najveće postignuće u Splitu upravo ta promjena modela, ukidanje one te stranačke države ili da kažem stranačkog grada, javni natječaj i javni pozivi, pravila koja vrijede jednako za sve i uvođenje reda na svim razinama. Dakle, nema više onih terasa koje se šire van pravila koje su donešene i odluka, nema ništa van procedure. Ako procedura vrijedi za vas, vrijedi i za predsjednika države, i za predsjednika vlade, i za onog najmanjeg čovjeka. Dakle, dobro, ali moramo biti realni. Takva nekakva javnost, konkretno po pitanju javnih natječaja i javnih poziva, u Splitu je dovela i do situacije sa Majom Đerek, gdje je na kraju gradonačelnik, gospodin Puljak, sazivao presicu i morao govoriti da ona nema više njegovo povjerenje. Dakle, možda ne znači da taj model definitivno nije bolji od svih postojećih javno, transparentno, ali opet da na neki način se i kroz njega mogu događati veliki propusti i velike greške. Naravno. Po pitanju kadra, jer smo mi ljudi. Naravno. Vi kad u bilo čemu, bilo što radite u životu, možete ono pogriješiti. Naravno, kad na nekom javnom natječaju, javnom pozivu izaberete neke ljude prema njihovim životopisima, razgovorima, iskustvima i tako dalje, kad krenete raditi sa tim ljudima, naravno da mora postojati određena doza povjerenja. Jer gradonačelnik kad bira svoje pročelnike, mora imati povjerenja u te ljude. I kad izaberete nekoga kojega, mislim, nije vaš osobni poznanik, ali izaberete ga prema životopisu, krenete raditi sa takvim čovjekom i kroz rad razvijate međusobno povjerenje, ako radi svoj posao u skladu sa svim pravilima i tako dalje, dogovarate se, vi ste jedan tim, stvarate jedan tim, ako ta suradnja funkcionira, sve u redu, ali se može dogoditi da izgubite povjerenje radi razno raznih stvari. Kad se izgubi povjerenje, onda zapravo nema više mogućnosti za zajednički rad. Da. Splitski dnevnik Slobodna Dalmacija dao vam je nadimak Big Mama. Kako vam se sviđa? Da, trebala sam doći u majici. Da, trebali Big Mama, i majici statiskali. Da. Pa to je zapravo, priuštili su nam jednu dobru zabavu. To je bilo oko Božića. Baš se je ova cijela obitelj skupila i dosta ljudi sa svih strana svijeta, baš smo se dobro zabavljali. Evo, hvala im na tome. Pa to je ona, kako bih rekla, uvijek jedna te ista priča. Ne znam, da sam ja gradonačelnica grada, bile bi riječi, ne vodim ja grad, nego vodi moj suprug ili tako dalje. Tako da su to, ne znam, stare neke priče. Ja imam svoj posao u Saboru i mislim da je to jako odgovoran posao koji zahtijeva ono maksimalno vrijeme. Ja sam i svoj posao, po struci sam IT inženjer, stavila sam posao u mirovanje, nisam sposobna kao neki koji mogu 4, 5, 6 poslova odjednom raditi. Dakle, posvetila sam se sasvim ovom poslu. Tako da nema govora o tome da ja bilo čim drugim upravljam. Naravno da sam kao članica i stranke i predsjedništva stranke Centar sam upoznata sa osnovnim stvarima koje se rade u gradu i da o tim stvarima i diskutiramo i na predsjedništvu i donosimo možda i neke odluke na nekoj političkoj razini. Ali da se bavim operativno upravljanjem grada, to je zaista jedna dobra zabava. Hvala na tome. Obzirom da ste vi u Saboru, možemo reći da ste više nekako predani nacionalnim rješavanjem problema, politika, pitanja. Gdje će Centar biti na parlamentarnim izborima? Jeste li razgovarali s nekim? Hoćete li ići samostalno u koaliciji? Ukoliko ćete izbornih jedinica izaći? Nekakvi planovi? Pa za sada se još svi ti planovi
da to kažem, detaljiziraju. Za sada ne idemo u nikakve koalicije. Još uvijek razgovaramo ili sa pojedincima ili možda nekim političkim opcijama, neke definitivne odluke nismo donijeli. Za sada ove koalicije ili političke stranke koje su izašle vani, dakle, nismo s njima u suradnji. Opet kažem, naš osnovni uvjet je kako ljudi reagiraju i te političke opcije reagiraju na naš stav da zapravo suradnje sa HDZ-om ni predizborne, ali ni postizborne nema. Dakle, ne želimo sudjelovati u nekim koalicijama koje će potencijalno dovesti do toga da, ne znam, mi svojim radom ili zalaganjem ili nekom svom reputacijom pomognemo nekome da uđe u Sabor, onda taj nakon konstituiranja postane žeton HDZ-a. To apsolutno ne podržavamo i jako smo oprezni s time i sa takvim opcijama ne želimo surađivati. Ja. Da, nekako dosta često mi birači centra naprema lijevo znaju reći da ih smeta što smatraju upravo da tipa, evo sad ću ja reći onako proizvod nekoliko imena, tipa gospođa Anka Mrak-Taritaš, pa i gospođa Orešković, pa i vi, pa i gospođa Kekini, gospođa Benčić, pa i gospođa Vidović Krišto koja je desno, ajmo reći onako nekako orijentirana. Za njih su naši gledatelji sigurni da one nikad ne bi podnijeti jednu koju cijenu s HDZ-om, jer najkraju krajeva da su sada htjeli, mogli su vrlo lako, nisu. A opet se ne uspijevate nekako okupiti i formirati i možda na neki način zbrojiti tu vašu snagu, možda u konačnici i na neki veći uspjeh. Zašto? Koji je glavni tu kamen spoticanja? Pogotovo ako ćemo gledati nekako cijelu Hrvatsku. Ja sam siguran da vi, gospođa Mrak-Taritaš ili gospođa Orešković ili Vidović Krišto, pod niti jednim zbrojem ne možete biti u istim izbornim jedinicama. A ovako vi možete pokriti 10, neku prvu, neku treću. Gdje tu nastaje problem? Zapravo mislim da ste svi sigurni u tome da nećete ni prije ni poslije s HDZ-a? Pa to je, ja bih rekla, to je osnovni uvjet, ali ima naravno uvjeta iza toga. Dakle, morate se s nekim slagati u nekakvom sustavu vrijednosti ili za koji se zalažete i koji je vaš sustav vrijednosti, tako sa, evo, ne znam, sa gospođom Krišto. Da. Osim toga što dijelimo to, što mislimo da HDZ ne upravlja dobro ovom državom, u puno drugih stvari se ne slažemo. Ali, mislim, kako je išla priča ovdje kad su krenule pripreme za ovu super izbornu godinu, Možemo je odlučilo da neće u predizbornu koaliciju sa SDP-om. Tu je možda bila neka šansa, dakle, da se stvori jedan veći blok koji bi ugrozio HDZ. Oni su odlučili, njihovo legitimno pravo, da u ove izbore idu sami. Nakon toga te neke predizborne koalicije su se nekako razbile na nekakve druge opcije. Kažem, kod tih drugih opcija i u razgovorima do sada, puno opcija s kojima smo razgovarali zaista je, da tako kažem, spotaknulo se na tom pitanju hoćete li sa HDZ-om i nakon izbora. Puno ih kaže nećemo, nema šanse i tako dalje, ali kad postavite par podpitanja, evo čak i neke koalicije su na predstavljanju svojih koalicija, pa kad su bile upitane hoćete li podržavati manjinsku vladu, evo spremno su rekle da. Tako da jako smo oprezni oko toga. Mi smo svoj put u politici, puno ljudi kad smo kretali u ovo, dakle kretali smo iz jedne kvartovske priče o jednoj školi, htjeli smo školu u vlastitom kvartu i izborili smo se za nju za 9 godina. Dakle, nije došla preko noći, trebalo je puno krvi i suza za to i kroz nju smo zapravo ulazili sve dublje i dublje u politiku i na gradskom, kroz gradsko vijeće u Splitu, onda evo sad i na nacionalnoj razini. I znamo koliko je to mukotrpan put, spremni smo čekati, znamo da je više nam zapravo vrijedi i naš integritet i dostojanstvo i taj sustav vrijednosti, nego da evo
Evo, dobro ste rekli, možda smo mogli profitirati da se stavimo na listu bilo koje od ovih velikih stranaka i osiguramo svoja 2-3 mjesta u Saboru i ono neko kaže ili puno šaka brade, ali mi zaista mislimo da treba promijeniti sustav upravljanja u ovoj državi, pokazujemo primjerom da se to može u Splitu, zaista se može. Evo, mogu slobodno reći, kad se ne krade, ima novaca za sve projekte i taj na tom primjeru uvođenja reda u jedan sustav, želimo evo uvoditi red i na razini Hrvatske. Kad će doći to vrijeme, mi polako i uporni smo, znate, ono, kamen buši, kap buši kamen da, kontinuiranim kapanjem. Da. Dobro, neka očekivanja u broju mandata, je li se usudite možda reći? Ma ne, usudim se sad prognozirati, kažem, još će biti i anketa, i istraživanja i našeg rada na terenu, pa ćemo možda s nekim procjenama moći doći kasnije, ali kažem, evo, vjerujem da ovaj primjer Splita, drugog najvećeg grada u Hrvatskoj, može poslužiti jel cijeloj Hrvatskoj da vide što to stranka Centar nudi, na koji način misli upravljati, evo, ne samo gradom, nego i državom. Da, evo, obzirom da sada nas naši gledatelji mogu gledati putem 7 županija, ne samo u Splitu, gdje ste inače vi na TV Dalmacije gostovali krajem prošle godine, pa možete li njima objasniti u čemu se to razlikuje upravljanje gradom u odnosu na možda HDZ ili SDP? Dakle, što je po vama Centar Ivica Puljak promijenio u Splitu na bolje od kad su došli na vlast? Pa kažem, evo, krenut ću od tih javnih natječaja, javnih pozicija javnih poziva za sve pozicije. Znači, za jedno 200 mjesta direktora gradskih tvrtki, upravnih vijeća, kulturnih ustanova, školskih odbora, upravnih vijeća, dakle svih ustanova pod gradom, nekih 200 pozicija. Bio je objavljen i javni natječaj, javni poziv. Na ta mjesta se javilo negdje oko 600 naših građana ili Splita. Među njih 600 na osnovu životopisa, ničeg drugog, su izabrani za te pozicije i to funkcionira sasvim dobro. Neko kaže, ne morate imati svoje članove stranke. Od tih 200 pozicija, evo, neki dan smo baš brojali, imali smo upit jedan novinara, ima ih doslovno dvoje. Dvoje, i to čak kad smo birali, jedna kolegica nije tada čak ni bila članica Centra, kasnije se upisala, ali evo u ovom trenutku od 200 tih pozicija dvoje članova Centra. Imate, kažem, i članova i drugih stranaka, ali jednostavno nismo pitali ljude jesu li članovi, nisu li. I mislim, bilo je i od tih 200 izabranih pozicija, bilo je nekih ljudi koji možda i nisu odgovarali u radu, ono što sam rekla, u radu se pokazalo, ne znam, da ne dolaze na te sjednice i tako dalje, pa su kasnije zamijenjeni, jel? Ali funkcionira, imali ste, možete vidjeti po medijima, čak neke direktore gradskih tvrtki koji nisu vjerovali uopće da će biti pozvani na razgovor. Ono, jedan se kladio sa vlastitom ženom, evo, ako me pozovu, ne znam, ispeću janje, ne znam kako se kladio. Ne samo da je pozvan, nego je izabran za direktora. Drugi je isto sazvao presicu sve novinare, ne mogu vjerovati da sam izabran, ja nikoga ne znam od njih. Jel? Znači, taj sustav se može napraviti kad se hoće. Sada imamo proračun grada Splita za ovu godinu, najveći proračun ikad u povijesti Splita, ali dovoljan. Kako ste to uspjeli? Nakon dakle, pandemije? Vratili smo sve dugove koje je grad Split dugovao raznim dobavljačima. Od raznih onih drugih tvrtki smo naplatili dugovanja. Uvodimo red i ono što sam rekla, jednaka pravila za sve. Dakle, nema više, raširit ću se terasom ili štekatom, kako kažemo u Splitu, koliko god hoću, nego pravila koja su i konzervatori postavili za centar grada koji je pod UNESCO-vom zaštitom. To je jedna spomenik kulturne baštine koji se mora ponašati, dakle morate se u njemu ponašati u skladu s nekim konzervatornim smjernicama koje se nisu provodile, ne znam, desecima godina, sad smo ih konačno proveli. Dakle, uvodi se red na svim razinama, očistili neke nelegalne šatore oko Dioklecijanove palače, ljudi konačno vide kako izgleda Dioklecijanova palača i zidovi njeni i tako dalje.
plaćanja računa u gradu Splitu za sve poslove idu ekspresne, ono da imate odgode 30, 60, 90, vidjela sam, čini mi se da su se nedavno u Zagrebu hvalili da su sveli to na 30 dana, mi plaćamo odmah svoje račune. Tako da sada kad se ispod stola ne dogovaraju poslovi, kad se ne krade, kad se ne naplaćuju, ne znam, stupići 5 miliona nečega koštaju inače 50 ili tako dalje. Ima novaca za sve projekte, one koji su bili do sada u ladicama i čekali, znači, godinama i tako dalje. Ima novaca, naravno da se osiguravaju i sredstva i iz evropskih fondova, povlače se sredstva iz evropskih fondova. Imamo sada, evo kreće projekt Žnjan koji će se financirati. Ja sam neki dan u Splitu boravim nekoliko dana tjedno i onda ujutro, moram priznati, imam naviku, staru naviku da pročitam novine. U Splitu se najčešće pod rukom nađe Slobodna Dalmacija. I volim ja pročitati Slobodnu Dalmaciju i na naslovnici stoji da neće Žnjan tako skoro. Godina da nema šanse do 2025. Onda vi objavljate na Facebooku da hoće. Kome ja da vjerujem? Dakle, pa ja moram zaista sa žaljenjem reći da vrlo rijetko ko u Splitu više vjeruje Slobodnoj Dalmaciji. Dotle su zapravo došli u svom nekom naumu da, pa ja mogu slobodno reći, ne znam, i nekakav fake news stavljaju na naslovnice. Dakle, bila je točno naslovnica, čini mi se, u nedjelju, i nedjelju ili ponedjeljak. Žnjan neće niti do godine ili tako nešto je bila naslovnica. U tom trenu, baš u ponedjeljak do ponoći, je bio zadnji rok iz cijelog procesa tih javnih nabava, osiguranja svega, svih pripremnih radnji, ili da se počne sa projektom Žnjan. Do ponoći nije stigla niti jedna žalba na odabrane izvođače. I u utorak smo, evo, gradonačelnik je održao presicu i kazao, evo, sve može, pripremne radnje su sve završene, građevinske dozvole za sve faze, čini mi se da ima 6 fazi tog projekta, su izdane i može se, odabran je izvođač, odabran je nadzor i može se početi s radom. Mislim da će možda, ne znam, krajem ovog ili sljedeći tjedan potpisati ugovor sa izvođačem i radovi mogu početi. Dakle, evo, vjerujte očima svojim kad dođete sljedeći put u Split pa vidite bager, ili vjerujte Slobodnoj Dalmaciji, to vi odaberite sami. Neću vjerovati ni jednima ni drugima, ja bih samo htio reći da bih volio da to bude što prije i da uistinu bude i da svi mi zajedno uživamo u tome, a iskreno tko je u pravu, manje je bitno. Vidjet ćemo, manje je bitno, zaista ja isto se nadam da će konačno projekt kojega se evo čeka kad je nasipanje je počelo još za mediteranski igara, ali nasu to je kad je Papa bio 98. Ili godine. Ili treće, nisam siguran. Mislim da čak 98. Da bio nekoliko puta, sam ne znam koji je u Splitu. Mislim da je u Splitu 98. Moguće, bio. I nakon toga taj prostor zapravo zjapi kao jedna neuredna prašnjava ledina. To je plaža grada Splita, sada će postati zaista isto jedan veliki javni prostor pun rekreacijskih sadržaja, nogometnih igrališta, košarkaških, odbojka na pijesku, amfiteatri za nekakva kulturna događanja, bit će i kafića uz taj obod, podzemna garaža, parkinzi. Dakle, zaista jedan prostor, čini mi se 40.000 kvadrata zelenila, pošumit će se doslovno taj prostor. Predsjednik splitskog HDZ-a Tomislav Šut jučer je organizirao konferenciju za medije na kojima je izjavio da se Dubrovnik, Šibenik i Zadar razvijaju, a da Split stagnira. Što bi rekli na to? Pa ja bih rekla da je upravo suprotno ono što smo rekli, je li život počinje u Splitu nakon što je HDZ otišao sa vlasti u Splitu. Ne stagnira Split. Split, ja bih rekla, zaista ima svojih izazova, jel da kažem, i problema koji su izazovi i drugih sličnih gradova na Mediteranu, a to je turizam koji je naša najznačajnija, ali gospodarska grana, ali zapravo ne smije biti jedina, ali ne smijemo se pretvoriti u monokulturu, i to su neki izazovi sa kojima se ova gradska uprava bori, ali ja bih rekla da se i uspješno bori sa time. Do sada, jeli, ovu fazu prije 2 godine u kojima smo imali one izvanredne izbore, dakle pauza neka 3-4 mjeseca od te 2 godine,
smo pripremali sve, bavili smo se uvođenjem reda, sređivanjem stvari, pripremom projekata. Sada kreće faza realizacije svih onih projekata koje smo najavljivali. Žnjan je evo prvi i najveći projekt u zadnjih 45 godina u Splitu. Ove godine idu i garaže i neki vrtići se kreću sa izgradnjom. Uskoro kreće i obnova Doma omladine. Svi znaju Dom mladih ili u Splitu. Svi znaju i za taj isto jedan projekt monumentalni, onako stoji neiskorišten. Postaće, ja mislim, zaista u Hrvatskoj najveći jedan kulturni centar i centar nezavisne kulture. Uskoro će biti završen zapravo i Tehnološki park Dračevac. Više od 90 tvrtki se javilo i traži prostore u tom Tehnološkom parku. Kraju smo u pauzi između Splita i Zagreba, odnosno Sabora i grada i politike, kako gradske, tako nacionalne. Stignete li nešto pročitati, pogledati? Evo mi stoji jedna knjiga, nosim je sa sobom stalno dok putujem, pa nikako da je završim, pa stigne se nekad i pročitat stvari ili pogledat dobre filmove ili serije. Sad evo iskoristila sam pauzu sad za Božić, pa sam recimo od ovih kandidata za Oscara, evo preporučujem svima da pogledaju Oppenheimera. Nisam sve ove ostale pogledala, neke od njih jesam, ali Oppenheimer mi je, iako je dug dosta, ono, čini se i više od 3 sata, ali prošlo je zaista u dahu i vrijedi ga pogledati. Gospođo Puljak, hvala vam velika na gostovanju. Želim vam puno sreće u privatnom životu, naravno u poslovnom, u političkom, u svakom smislu, a obzirom da imamo puno izbora u idućih godinu i pol dana, vjerujem da će biti još puno prilika da se vidimo. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu i evo, izađite na izbore. Da. Čuli ste, dragi gledateljice, dragi gledatelji, hvala i vama, naravno, što ste proveli proteklih 50 i kusur minuta s nama. Mi se vidimo za 7 dana u isto vrijeme i na istom mjestu. Laka vam noć.